čarolija zagrljaja. Prijatelji Medu i Vučić svake večeri prije spavanja leže na livadi, ispod starog hrasta i promatraju zvijezdano nebo. Noćno je nebo, prepuno treptavih zvijezdica. Čarobno. Hajdemo se natjecati tko će vidjeti više zvijezdare patica. Veselo je zviknuo Medo. Pogledaj gore, uzbuđeno će Vučić koji je u tom trenutku opazio nešto vrlo neobično. Tamno je nebo prošarao dug crven trag svjetlosti i prijatelji su brže bolje potrčali prema rubu šume gdje je neobičan trag završavao. Na rubu šume dočekao ih je još neobičniji prizor. Iz visoke trave gledala su dva velika oka maloga čudnog stvorenja. Bio je to došljak iz svemira. Čudan je, rekao je uplašeno Medo. Nema niti jedne dlačice, sumničevo je primijetio Vučić. Možda je i opasan. Najbolje da ga pokušamo vratiti odakle je došao. Zaključila su oba prijatelja vučić je pažljivo podignuo neobično stvorenje te ga najsnažnije što je mogao bacio u vis leti natrag uzviknuo je medo ali na njihovo razočarenje neobično stvorenje samo bespomoćno palo na tlo ovako nećemo uspjeti ljudi to je zaključio medo mogli bismo mu dati tvoj crveni balon imam bolji prijedlog Odgovorio je Vučić koji se zbog jednog neznanca nije htio odreći svojega najdražeg balona. Popet ćemo se na najviše stablo, predložio je, i tako će lakše poletjeti. Popeti se na stablo nije nimalo jednostavno. Kad su se smjestili na visoku granu najvišeg stabla, neobično je stvorenje samošutke sjedilo i promatrajući nebesko prostranstvo. Izgleda pomalo tužno primijetio je Vučić. Ipak ću mu dati svoj balon. Trojac s crvenim balonom uputio se niz rijeku prema obližnjem brežuljku. Ovo mora uspjeti, složio se Medo. Čudnovato stvorenje čvrsto je primilo balon na veselje Vučića i Mede, počelo se polako lebljeti prema svemiru. Jupi, uzviknula su dva prijatelja, mašući od ozdo. Veselje je kratko trajalo. Mali je svemirac vrlo brzo ponovno pao na tlo. O ne! Uzdahnuli su Medo i Vučić. A čudnovato ih je stvorenje tužno pogledalo velikim crnim očima. Sada je Vučić beznadadno uputio pogled prema nebeskim, nebeskom prostranstvu čudnovato stvorenje više nije bio neki običan došljak kojega su se bojali već njihov novi prijatelj koji treba pomoći nemoj biti tužan pomoći ćemo ti rekao je vučić te ga nježno primio u naručje i zagrlio odjednom se mali svemirac počeo lagano tresti uz tihi metalan zvuk Onda je počeo skakutati, ostavljajući za sebe trag crvene svjetlosti. One iste svjetlosti koju su Medo i Vučić vidjeli na med nebu dok su ležali na livadi ispod velikog hrasta. Zagrlja je njegovo gorivo, veselo je uzviknuo Medo. Medo i Vučić tada su snažno zagrljali svojeg, svojega novog prijatelja, a topao iskren zagrljaj učinio je svoje. Maleni došljak poletio obasjavajući medu i vučića blještavom crvenom svjetlošću. To je sigurno hvala na njegovu jeziku, nasmiješio se medo. Nisam ni znao kolika je moć zagrljaja, rekao je Vučić dok su dva prijatelja nastavila promatrati zvijezdano nebo s njihove najdraže livade ispod staroga hrasta. Noćno nebo je čarobno, uzdahnuo je medo. A sad mi izgleda još čarobnije, jer tamo negdje je naš mali prijatelj. Čarobno poput zagrljaja, nadovezao se Vučić, zagrlivši snažno svojega prijatelja.